Javna ustanova Razvojna agencija Ličko-senjske županije Lira aktivno radi na društvenom i gospodarskom razvoju cijele regije, a to uključuje administrativnu i savjetodavnu podršku institucijama iz javnog sektora. Projekt Prilika za razvoj omogućio je Liri provedbu širokog raspona aktivnosti, zahvaljujući kojima su stvoreni temelji daljnjeg razvoja i jačanja Ličko-senjske županije. Prilika za razvoj nije samo obični projekt, nego vizija za razvoj u širem smislu kroz osnaživanje i educiranje. Naime, kako bi Lira ostvarila to, provodili smo brojne aktivnosti, pružali smo podršku u pripremi i provedbi brojnih projekata. Također smo značajno doprinijeli izrade strateških dokumenata na županijskoj razini, što je zapravo podloga i preduvjet za razvoj. Također smo isto proveli brojne aktivnosti vezane uz edukacije i mjere informiranja i zahvaljujući tim aktivnostima smo povećali, odnosno ojačali kapaciteta na lokalnoj razini i doprinijeli smo većoj apsorpciji EU sredstava na području Ličko-senjske županije. Biti voditelj tehničke pomoći, kao što je projekt Prilika za razvoj, je odlično iskustvo. Bilo je zanimljivo provoditi sam projekt, ali isto tako zajedno sa kolegama pripremati i provoditi brojne druge projekte, stvarati nova poslovna poznanstva i učešćivati odnose sa postojećim korisnicima. Užitak je znati da smo zajedničkim trudom, radom i kreativnim idejama doprinijeli ne samo razvoj naših korisnika, već i naše cjelokupne Ličko-senjske županije, te da smo na taj način poboljšali kvalitetu života naših sugrađana. Djelujući kao regionalni koordinator, Lira pokreće inicijative, jača kapacitete, educira, informira i pridonosi uspješnoj prijavi i provedbi EU projekata. Zahvaljujući projektu Prilika za razvoj i suradnje sa javnom ustanovom Razvojne agencije Ličko-senjske županije, počevši od 2020. godine, do danas smo uspješno prijavili preko 20 projekata vrijednih više od 20 milijuna eura. Naša razvojna agencija ovdje je pružila maksimalnu tehničku pomoć svojim korisnicima, lokalnim i regionalnim samoupravama, njihovim ustanovama, vodila nas je kroz proces prijave i implementacije razvojnih prilika, te smo se na taj način povezali na putu rasta, održivosti i zajedničkim snagama pokazali da djelujemo kao pokretači pozitivnih promjena naše županije. Ulaganje u zdravstvene kapacitete značajno pridonosi povećanju kvalitete života. Podjednako su važna i ulaganja u obrazovnom sektoru. Dobre primjere projekata mogu ovdje navesti energetsku obnovu doma zdravlja u Gospiću, primarnu zdravstvenu zaštitu i pomoćnike u nastavi. Kroz energetsku obnovu doma zdravlja u Gospiću unapređeni su uvjeti rada za djelatnike doma zdravlja i uvjeti boravka pacijenata. S druge strane, kroz projekt pomoćnika u nastavi su značajno unapređeni uvjeti učenja za djecu. Prilika za razvoj je projekt koji je trajao 4 godine, a ukupna vrijednost je 1.144.855 eura. Kroz njega smo jačali vlastite kapacitete i pridonijeli smo pripremi i provedbi mnogobrojnih projekata na području naše županije. Nakon završetka ovog projekta će Lira i dalje nastaviti biti jedan od glavnih pokretača društvenog i gospodarskog razvoja. U Ličko-senjskoj županiji mi dalje stojimo na raspolaganju svim javnopravnim tijelima u podršci pripreme i provedbe projekata i strateških dokumenata. Prilika za razvoj pomogla je u realizaciji mnogih ideja u prethodnom razdoblju, a za nove prilike adresa za podršku ostaje ista. Javna ustanova Razvojna agencija Ličko-senjske županije Lira.